Općina Matulje je primjerice u ovoj godini povećala izdvajanje za prijevoz autotrolevim autobusima za 10,7%, odnosno 400 tisuća kuna. Time je iznos koji općina Matulji plaća za pružanje usluge javnog prijevoza na njezinom području dostigao gotovo 4 milijuna kuna. Cilj tog povećanja je poboljšanje standarda javnog prijevoza na području cijele općine, a posebice u njezinim udaljenijim naseljima. U razgovorima s predstavnicima pojedinih mjesnih odbora te u dogovoru s njima usuglašene su i izmjene i dopune postojećeg voznog reda. Sve ono što se sada nije kao prijedlog izrealiziralo bit će predmet daljnih pregovora između općine Matulje i komunalnog poduzeća Autotrolej. Od danas vrijedi novi raspored za linije 22, 23, 30 i 34A. Najveće novosti se tiču, znači, što je produžena jedna linija koja je kretala u 14 i 15 sati iz Rijeke i išla je do Permana, a sada se ta linija produžuje do Rupe, Lipe i Brca. Također je na istoj liniji dodan i polazak u 15 i 30 sati iz Brca pa do Permana. Dodan je jedan jutarnji polazak iz Muna prema Rijeci te veza prema Rukavcu za školarce. Također je dodan, znači, polazak u 7 i 40 sati ujutro radnim danom na liniji Anđeli, odnosno Anjeli Rukavac, i na istoj liniji je, znači, dodan i polazak u 12 i 30 sati na relaciji Rukavac Anjeli, znači to je za pretežito, znači, za školarce koji, znači, žive na području mjesnog odbora Bregi i Rukavac, za, znači, koji idu u školu u područnu školu u Rukavcu. U planu je novi polazak iz Rijeke u 16 sati prema Rukavcu, no on će se uvesti tek u lipnju. Novi raspored linija može se pogledati na internet stranici Autotroleja. Tako da su vozni redovi znatno izmijenjeni, odnosno cijeli niz je novih polazaka. Nadamo se da će s takvim promjenama svi mještani općine Matulji biti zadovoljni, a Autotrole je naravno otvoreni za daljne prijedloge, tako da očekujemo da ćemo i dalje surađivati i sukladno potrebama mijenjati vozne redove. Početkom škole uvedene su izmjene i na gradskim linijama. Novi vozni red na lokalnim linijama, međutim to nije ništa novo. Uoči svakog početka školske godine mijenjaju se vozni redovi lokalnih linija, odnosno uvode se dodatni polasci na određenim linijama. Tako je danas na snagu stupio novi vozni red na linijama 2, 2A, 5, 5A, 5B te 7 i 7A.